Evo, hvala vam svima. Dakle, Klub zastupnika SDP-a danas u proceduru upućuje prijedlog zakona o izmjenama Zakona o porezu na dodanu vrijednost koji se odnosi samo na jednu stavku, a to je pitanje praga za ulazak u sustav PDV-a. Kao što znate, taj prag je već neko vrijeme isti, bez obzira na inflaciju, bez obzira na to što su se okolnosti pod kojima naši poduzetnici, ovo se odnosi na one male, najmanje poduzetnike, s obzirom da su okolnosti u kojima ti poduzetnici rade izmijenili. Mi smo i na aktualnom prijepodnevu postavili pitanje ministru financija hoće li nešto poduzeti. Odgovor je bio hoće, ali ne zna kada i ne zna o kakvim će se promjenama raditi. S obzirom da vladajući ne znaju kada bi poduzeli radnje i kako će one izgledati, Klub zastupnika SDP-a je odlučio pomoći im u tome i uputiti u proceduru prijedlog zakona o izmjenama Zakona o PDV-u. Smatramo da je ovu promjenu potrebno napraviti kako bi onim najmanjim poduzetnicima omogućili da rade u povoljnijim uvjetima, a s obzirom na način kako se obračunava i naplaćuje PDV, ovime za državu neće nastati nikakva promjena. A sada bih zamolio kolegu Lalovca da vam obrazloži kakav prag predlažemo i zbog čega smo se odlučili na taj iznos. Boris. Evo. Zahvaljujem. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Kao što je uvodno Pedja rekao, znači odlučili smo se za povećavanje praga za ulazak u sustav PDV-a sa 40.000 eura na 60.000 eura. Kako bi olakšali poslovanje za mikropoduzetnike i kako bi unutar ovom visokoj inflaciji brojni mikropoduzetnici ostali u toj određenoj privilegiji da mogu biti konkurentni što se tiče svojih proizvoda, jer većina njih mikropoduzetnika je zbog povećanih troškova zapravo sada ušla u sustav PDV-a. Da još jednom pojednostavim, znači mi ovaj tjedan imamo u Saboru zakon o računovodstvu. I sad zamislite, zakonom o računovodstvu koji je vlada predložila, povećavaju se pragovi, jer je Europska komisija rekla da je postoji inflacija u zadnjih nekoliko godina i povećala je pragove za poduzetnike. I povećala je vlada tamo prag za mikropoduzetnike sa 700 na 900.000 eura za mikropoduzetnike. Znači, povećala je za 30%. A nisu povećali za prag za ulaz u sustav PDV-a. Znači, vlada je već zakonskim izmjenama povećala pragove, promjenama zakona o računovodstvu, zato što je to tražila od nje Europska komisija. I da bi bili u tome usklađeni, mi tražimo da se ono što će se ovaj tjedan raspraviti u Saboru i što su već Europska komisija kroz svoje direktive donijela, da se to primjeni i o zakonu o PDV-u kako bi ti poduzetnici, odnosno kako bi ti zakoni bili usklađeni i kako bi zapravo mikropoduzetnici imali, da kažem, taj poseban tretman, zato što je ova inflacija pogotovo za male mikropoduzetnike izuzetno negativno utjecala. I u konačnici imamo i potvrdu, evo, i Europske komisije koja je mijenjala pragove, donijet ćemo sljedeći tjedan u Saboru takvu direktivu, takve zakone i smatramo da ovaj naš prijedlog, evo, kao da smo imali dogovor s Europskom komisijom da ovaj, i vlada je to čak i donijela da izađe u susret mikropoduzetnicima. Evo, zahvaljujem. Hvala ti, Borise, i samo još jedna rečenica. Dakle, da bude potpuno jasno, ovdje nije samo pitanje PDV-a, već je pitanje i troškova rada tih mikropoduzetnika. Kada uđeš u sustav PDV-a, tebi se troškovi koji su vezani i uz knjigovodstvene usluge povećavaju. I puno je skuplje plaćati knjigovodstvene servise kada imaš PDV i izdaješ račune sa PDV-om u odnosu na ono kada nemaš. I zato ljudima koji imaju doslovce one najmanje bilo obrte, najmanja jednostavna društva s ograničenom odgovornošću, treba pomoći da posluju lakše. Vlada je govorila da će to napraviti, međutim ne poduzima ništa. I kao što sam rekao, ne znaju uopće koliko bi taj prag trebalo podići.
Mi ovime predlažemo, upravo kao što je Boris rekao, da se to digne na 60.000 eura, s time da imamo različite primjere u susjedstvu, Slovenija primjerice 50.000, a Italija 85, Slovačka oko 60 i tu smo po uzoru na Slovačku našli nekakvu sredinu između onoga što je u Sloveniji i Italiji i mislimo da bi bilo od koristi našim prije svega mikro, čak niti ne malim, nego mikro poduzetnicima. Hvala, ako imate pitanja, probat ćemo odgovoriti.